oko mene, jednog neovisnog kandidata, dakle kad ga ne stoje nikakvi tajkuni, ne stoje nikakvi lobiji, poslovni, politički, ne stoje nikakve obavještajne službe, ne stoje nikakvi strani, onda vam je jasno zašto se osjećam ponosnim u Splitu, najvećem gradu Hrvatske Dalmacije, najvećem gradu Južne Hrvatske, gradu koji su desetljećima nazivali crvenim Splitom, ali je on i ovim pokazao da nikad nije bio crveni i da nikad neće biti crveni. Prvi moj javni nastup, dopustite mi da se toga podsjetim, prvi moj javni nastup u Splitu bio je 100-tinjak metara iza vas, dakle 100-tinjak metara ispred mene kad sam 2000. godine predstavljao svoju knjigu Hrvatska vanjska politika do 1942. godine. Bilo je to neposredno nakon onih dostojanstvenih, nezapamćenih demonstracija u korist generala Mirka Norca. Tada sam se zahvalio Splitu i Splićanima, to činim i sada. Hvala Splitu, hvala Splićanima na velikom broju potpisa koji su mi dali, hvala na borbi za neovisnu, slobodnu, demokratsku Hrvatsku državu. Napose hvala hrvatskim braniteljima koji su i u mojoj kampanji i predkampanji obavili iznimno važan, iznimno veliki posao i pokazali da žele ostvarenje snova zbog kojih su 1991. godine krenuli gubiti živote, krenuli žrtvovati svoje zdravlje. Snovi koje su oni, koje smo mi tada imali, uvjeravam vas, bit će ostvareni i njihovo ostvarenje počinje 29. prosinca ove godine na predsjedničkim izborima. Nakon tih izbora ništa neće biti isto. Hvala vam lijepo. Bravo.